I pozdrav svim ljudi i dobrodošli u novi klip, pa danas ćemo igrati Doom. I sada igramo chapter koji se zove The Crucible. I sad samo je baš da zanima gde ćemo mi to da idemo. Znači dalje smo u nekoj dimenziji drugoj. Znači da li ovo i dalje realno ne znam. Mislim da nije jer onako ne izgleda baš isto, ali slično. Uglavnom, da, ovaj video opet snimam s ovim mikrofonom s kojim mi treba da snimam, a ne kao prošle video koji sam slučajno snimio sa mikrofonom sa kamere, to nisam ono ni primetio jer drugačije ono, kako se zove, kada slušam preko slušalice i preko zvučnika, ali ono mi mrzalo da opet da snimam, mislim stvarno, ono, nije to nešto što traje 3 minuta, nego ono, pola sata, ne znam kako treba video. Ali da, sad sam to sve sredio, znači testirao sam mikrofon bez snimanja i da, znači sad znam tačno šta da selektujem i neće više da se dešava, neće više da bude tih problema sa zvukom, makar se nadam da neće, ne bi trebalo bude, znači stvarno ovo mikrofon je super. E sad, ovo ovde nije super, čak i mora da... Jebote, ovo ona glava, nisam ni vidio šta me napada, bukvalno nisam vidio šta me napada, mislio sam da me napada onaj summoner. Da, ovo mora da se učita. Čekaj, ajde, uzem bazuku, pa onda... Inače, ne znam koliko je ova Siphon granata. Sa na koje dugme se beše meni, ja to stalno zaboravljam, znači... Čekaj, ajde, na to je jedan, da. Stalno zaboravljam. Frag grenade. To ću da imam selektovano. Ok, znači armor i health su mi ono ogromni. E sad šta ovo ovde, ovo izgleda... Ok, ovo je bio šesti Slayer testament koji nisam očekivao da ću nađem jer ja se setim da ih je bilo 5, ali evo ga šesti, tako da izgleda prošli put nisam našao sve. No možda ni ovog puta neću nađem sve, ko znam, a možda i nađem. E sad šta sam teo da upgradujem, da li municiju i help, pomogao mi je municiju jer help mi realno nije kritičan, ali da, u suštini sad sve što mogu da upgradujem od ove lopte jeste help, znači još dva upgrade ja mislim su mi ostalo. Što se tiče municiju sad imam baš ono dosta, znači... I više nego dovoljno. Čekaj, ovo je onaj Spectre. Čekaj, sam uspio da ga ubijem. Bilo bi previše lako da sam ovom uspio da ga ubijem sa tim. Ali da, uglavnom, Spectre je isti kao onaj Pinky, samo što ne vidi, providan. Inače, ovo ovde je Siphon granata, ja mislim da je Siphon granata, ne znam, ali očigledno je nešto puno s obzirom da ja to ne mogu da uzmem. Isto kao i motorno testera kad mogu da uzmem. I da, sad, čekaj da vidim, ajde njih da ubijem sad sa motorno testerom, idealno, pošto imam tamo motorno testera, tamo ću da uzmem sad, evo i na ovu ću da iskoristim. I sada, čekaj da vidim koliko ću da dobim, aha, a isto je 3, znači, a bilo je for da je više, pošto motorno testera je onaj kanister ili kako se izgleda ono gorivo kao, ne izgledaju isto, pa bi bila for da i daju različiti broj te municije kao. Za ovo, za motorno tester. Inače neću zapravo ovog Mancubus da ubijem sa BFG-om zato što on je jedan demon, da je pored njega još neki onako jak demon, a onda bi bila fora da iskoristim, ali nije fora, tako da ima njega da ubim ovako. Mada jeste, to je ovaj Mancubus zapravo ovaj Cyberdemon da. Ili ne, nije Cyberman Kavos ili kako se zove, Cyberdemon je onaj boss protiv kog sam se borio. A ovo je... Cyberman Kavos, nije Cyberdemon, nego Cyberman Kavos, da. Uglavnom da, imamo checkpoint ovde. I sada idemo, ne znam ja gde. Ok, imam sve maksimalno, u suštini, da, i sad ovde treba ove slabe demone, za koje iskreno ne znam što su ušte sponuju više, mislim, ono, da li, ono, to neke dekoracije služe, nemam pojma. Jer, ono, realno, mnogo imam sad, ono, jako oružje, tako da u suštini mene najbolje da ovo koristim. I onako imam beskonačnu municiju, a i ubije ih za čas. Evo ga haste, samo što ja, prije nego što ja ga uzmem, prvo ću da proverim šta da treba raditi. Izgleda treba ovu lobanju da gurnemo unutra i sad će da se otvori, ne znam ništa, ne, neće ništa. Pre toga mora da ubijem ove demone ovde, pa će onda nešto se otvoriti. Čekaj. Dobro, ajde sad ubijem ovo ovde. Ajde, ajde. Da, ovo je najbolja kombinacija bazuka i super šok. Znači to je idealna kombinacija protiv Cyberman Kavosa. Opa, evo ga ovaj. Gleda, neko ga već pogodio i pomogao mi ono... Aha, to je ovaj, izgleda. Izgleda, ne znam. Čekaj, sam uspio, nisam. Mislim, pogodio sam ga, ali nisam... E, sad sam gubio. Raspao se. Čekaj, ovo je... Ovaj demon, ne zaboravim se kako se zove, laserski demon. Opa, evo ga, Spectre. Ovo puta ga nisam vidio. Sad ga jesam vidio, ali nisam uspio da izbegnem u njegov charge. Ali opa. Opa, čekaj, ajde sad ubijem njih s ovim. Čekaj, ja bi mogo da... Nekog sam ubio ovde. To je imp bio ovde. Da. Jel ima još impova? Nema. Ne, ima. A, ima ovaj, kako se zove, Spectre. Čak i pre, šta je ovo bilo? Da li ovo kuda umro pa se vratio, ne znam ja. Zato što je providan pa mi se učinilo. Ajde ovo malo, combat shotgun. Opa. Čekaj, bazuku. Ne! Prvo moram ovog ovde da ubijem. I da, evo, Arbor i Health su mi maksimum. Sad ću još kad ne budu ubijeli. Ajde. Eno ga onaj laserski demon, čekaj. E, ajde malo s ovim. Da. S ovim mi mogu da ih dovršim. Čekaj, ko me to gađa? Ovaj, da. A ko će drugi da me gađa? Jedino onaj, kako se zove, Baron of Hell. Opa, evo ga ovaj, Mancubus. Dobra, čekaj da uzmem. E da, Summoner, vidio sam ga, ne znao sam ubio onog iza. Gde su oni, kako se zove, evo ga Summoner. Čekaj, ajde da ga... Evo, u Mancubusa sam uspio da svojim da povredim, nisam očekivao, mislim ono, nisam očekivao da će uđu u stagli state posle ovako. Gde je Summoner? Čekaj, neću da napanim svojim, hoću da ubijem Summonera od hit, gledaj, šta sam uspio, na kraju nisam ništa uspio. Ajde bre, ovog sam ko kad sam se prvi put borio, ono kad nisam razumeo zašto, mislim ono, nisam znao da ih on priziva. To je tako bilo prvi put, ja da sam uspio da gubim, setim se. A dobro, posle sam shvatio da se teleportuje i shvatio sam kad treba da ga napadam. Uglavnom da, evo, znači i dalje sam maksimalan u skoro svemu. I da, evo, znači imam žutu lobanju. Evo ga je Necropolis, neki environment. Uzeo sam municiju i sad je maksimum za ovu motornu testeru. Ajde sad, imamo žuta i plava vrata, znači treba će mi sad ključ za plava vrata, nadam se da ću da ga nađem ovdje, znači ovo su sad žuta vrata koja se otvaraju, čekam koliko municije za ovo imam solidno, aha ovdje je nešto drugo, ovdje je nešto što se okreće. Dobro, znači neki mehanizam, zupčanici su tu, nisam očekivao da ću to da vidim. Dobro, i sad šta sam ja uradio, nemam pojma. Treba da idem ovdje. Dobro. Aha, sad je neka druga red. Ne, nije. Ili jest. Opa, evo ga. E, ajde sad da iskoristim ovaj... Majkiti, da iskoristim ovaj, bre, kako se zove... BFG. Pošto su dva ova Mancubusa. A imam municije, brate. Čekaj da je, ovo je kako demon. Balon. Ajde, ubijem. Tako. Čekaj da vidimo, opa, ko mi to gađa, ovaj. E, sad ću ja njega daći. Tako. Čekaj, preživao je. Aha, sad nije. Evo i koji je Revenant. Inače, ovdje ova municija za rakete baš stoji onako i dosta ima. Čekaj samo da ne nacilim na led. Tako. Ajde sad. Sad ću njih sa ovim super shotgunom da dovršim. Pošto sam ih sve pucao raketama, sad je vreme za finisher. Dobro, ko će još da se sponuje? Niko, a? Je li to to? A ne, nije to to, čekaj. Dobro, ajde sad. Ajde, to je to. Dropi to, tako. Ovdje imam armor, ovo neću uzimam jer ovdje imam kako hoćeš. Da, osnovno u ovoj areni baš dosta ima i municije, armora i... Dobro, ja to imam onako. solidno ima tu, ali mene baš briga situacija. To mi nije potrebno jer bukvalno imam armor i amuniciju koju mogu iskoristim da ubijam sve te demone, tako da realno health mi ne predstavlja nikakav problem, znači količina health, zadovoljen sam s tim potpunosti, ali da, eto, bit će još dva upgrade vezana za health, tako da u suštini ja ne moram uopšte se brinem oko umiranja. Mada što se tiče boss fighta, tu već mora da pazim. Eno, dva ova, ne, tri, bilo je tri ova Cyberman Kavos, samo što ne prežive onaj, a ne, aha, dobro. Nego, ne znam od kada stoji od ovaj quad damage, ali nema zajedno, iskoristit ću ga na nekome, sad ću da vidimo, već sam ga ubio. Izgledao da sam se zajebao, a? I to žašće sam se zajebao. A ujebote, ne znam od kada staje to taj quad damage, bukvalno sam sve vreme još nije ga bilo uopšte i sad. Eto, znači ovo je jedan od najbolnijih momenta u istoriji gaminga. A najbolnije je ono kada uzmeš quad damage-a nema nikog. A ovo je drugi najbolniji, kad ubijem samo jednom najbolniji. To je, ovo je drugi najbolniji moment. Dobra, ajde, ovdje sam uzeo plavu lobanju. To mi je kao neka utaha. Ništa, sad idemo ovdje. Pa, tamo, gled. Ajde bre, dosta više, dosta se šarpa ovdje. Znači sad ovdje stavim lobanju i otvaram ova vrata. Ajde. Dobro, i ovdje imamo isto ovo. I sad se okreće to. Šta će sad da se desi? I gore ima zupčanici inače, da. Šta će sad da se desi, nema pojma. Da će neka vrata da se otvori ili izgleda da hoće. A ne, prvo demonija. Znači prvo s njima mora se obračunati. Ajde bre. Čekaj, kom je to napao? Ovaj ovdje, a? E sad više neće moći mi napati. Ih ima još? Ima naravno. Opa! Pinky čak i nisam očekivao da će onda se spune. Čekaj, gdje su sada, oni su i dalje gore. Sad moram ja nekako da dođem do gore. Evo ga, evo ga. Čekaj, evo ga. Granatu mi bacam malo. Često da ne bude ne... da ne koristim. Kako moj udario, evo te, znači, zabolilo me u stvarnom životu. Jao, još mi ovaj palio. Čekaj, ajde da... Moram ovu granatu da iskoristim jer... Znate, ovo je previše. Gledaj, i Spectre se pojavljuje i ovi obični Pinky, kao da mi nije bilo dovoljno ovih. Znači, sad se napokon sponovo još neko se njih. Znači, mogu mi malo da iskoristim u tom testeru. Da, čekaj, ajde, da imamo koga tu imamo, Revenant. Ajde, ljubim, čekaj, ne sa tim. Inače, da, to bi isto mogo da koristim. Da, opa, evo ga, evo na kome ću da koristim. Hoću kurac da koristim, moj. Nema šanse. Evo šta ću da koristim. Ovo. BFG. Sam uspeo, a? Eno ga u Slayer state-a, čekaj. Ajde. To je to. Makar sam BFG iskoristio. Onako, treba, majstorski. Sad, šta se ovdje otvorilo... Ne znam, sad ću da saznam uskoro. Nadam se. Checkpoint imam, ali... Sad, meni ovdje waypoint kaže da treba ovdje idem, a kad... Čekaj, kad dođem do ovdje... Ovo je kao da ovdje treba da radim nešto, ne razumijem šta. Aha, dobro. Dugme za pauzu, nešto F10, nešto baš ne radi, ali mora dva puta da pritisnem, pauziram je. Dobro, to je to, znači uzim ono što mi treba. Sem armora, on mi treba, mislim ja ga ne mogu sad da uzmem jer ga nema nigde, ali bit će. It is the mighty titan fell, and dread engulfed the armies of doom, the demon priests of the blood temples. Laid a trap to capture the scourge of hell, insatiable even by the vanquishing of the Great One. The Hellwalker sought prey in the tombs of the Bloodkeep, and blinded by his fervor, the lure drew him in. The priests brought down the temple upon the Doomslayer, and in his defeat entombed him in the cursed sarcophagus. The mark of the Doomslayer was burned upon his crypt, a warning to all of hell that the terror within must never be freed. There he lies still and evermore in silent suffering. Dobro, završio se njegov govor. Eto, veseli, slavite se, nisam očekivao da da ću i njega da nađem, znači ima ih više nego što sam mislio. Isto ima i demona dosta, ali nema veze, evo. Sad ću ga ubijem sa bazukom, da. Pa onda onog tamo, evo, čekaj. Nisam ubio, ali čekaj, mora da bude ovdje iznad kopa. Jer ne bi da pane dole, da. Dropove armor, ja sam ga kupio. Evo sad smo u nekom zanimljivom delu, šta, neki kičmo nekog zmaja. Čekaj, nemoj da paneš dole. Opet ima neki parkour, ali dobro, nije to ništa preteško. Nije ono tamo, nije ništa preteško, čekaj, evo, puklo i to. Daj se da ga ubijem sa onim što je, da, imam inače minigun, ja zaboravim. Čekaj, ajde sa ovim. To je to. Evo ga Predator token, mada to mi sada beskoristi, stvar ničemu ne služi iskreno. Ali dobro, ajde, čisto kao da ne bude da nemam ništa. Čekaj, se ću da baš od... aha, checkpoint reached. Dobro, ajde sad da uđemo ovde. Inače ovo se zove Necropolis, da, to je znači ime ovog mesta, nije Titan's Realm, nego Necropolis. A ovo se zove Predator token, što imam, znači ova 3. I da, u suštini u dexterity ću da uložim, mislim, ono, ništa mi to iskreno ne znači, jer ovo je za neku navigaciju, to mi ništa ne znači. Baš mi briga, to mi je beskorisno. Ali da, ja ovdje treba da idem, samo da pazim da ne panem dole. I evo ga ovaj robot, koliko sam neko vreme jurio, sad delo mi kao da on juri mene, pošto realno ne trebam uopšte, ali... Eto, ajde, uzim sam neki upgrade, mada više mi ne treba, to je upgrade. To je neki mod, weapon mod, ali meni to više ne treba, iskreno. Znači, čekaj, ne, nije na G, nego... Na koje biše slovo se menja, uvijek zaboravim. Da bre, R, kako uvijek zaboravim to. Okej, ovo je... Čuo se ovaj, kako se zove... Slayer. Slayer testament, mislim, glas. Koji je isti kao glas onog lika što priča u sledećem testamentu. Uglavnom da, ovdje imamo demone koji se bore sad međusobno, što nisam očekio da ću opet vidjeti. Bilo je tamo gdje su bila na ostrava i to. Ali da, evo sad ih opet ima. Čekajmo koga još ima, ovo su sad manji ovi demoni. Čekaj da uzem armor. Opa, eno ga Mancubus, čekaj da iskoristim ona njega. Ne, nemam dovoljno, pa koliko bre... Čekaj, šta bre, nemam granate? A imam granate, uglavnom što ne mogu da ispalim, evo ubio sam ovog impa. Ne, jebem ti, kome to udara, jebem ga usta, čekaj, ajde prvo ubijem pa ću posle da vidim kome to sledi udara. Umri. Ti ćeš mene sledi, čekaj. Ja sam mislio da sam ovog ubio, ali evo sada jesam. Čekaj tamo onaj laserski, nemam, vidio sam laser, ali njega nisam vidio. Sad moram da uzem municiju za BFG, pošto sam ga baš iskoristio, mada ja sam mislio sam da dva puta koristio, ne tri puta, ne znam kako. Uglavnom da, eto sad imam tu jednom, čekaj, ajde da uzem prvu raketu, pa onda death from above, pa onda ubijem ovo ovde, ajde, čekaj, mogu bi ovo da iskoristim. Ajde bre, daj bežiš više, jurim te, jurimo se ko mačka miša. Dobro, čekaj, ovo puno jesam. Ajde da iskoristim na Revenantima, čekaj, ajde. Jebe mu mate, ne znam da sam bio dovoljno blizu. Čekaj, ajde, za ovo sam dovoljno, za ovo jesam dovoljno, to znam. Čekaj, ubio sam, a ne, nikad nisam. Ili jesam, ne pojim se to ubio. Ajde, tamo da dobijem armor. Znači 150 armora je maksimum, čekaj, mogu bi malo bazuku ispustim. Da, ali gotovo, jasno. Ko me ono gađa? Opa! To su oni, čekaj. Da uzmem ovo, opa, će me pojede, a? E pa evo šta može da pojede. To je ono što mogu da mu serviram, čekaj. Ajde, njega, pa onda ovo ovde. Ajde bre, e, to. I sada imamo onog tamo Mancubusa, to je Cyberman Kavosa, samo da je da li ima još nekog. Ako ima, onda ću da koristim BFG, čekaj, mora da vidim da li ima, nema nikog. A šta ima tamo, tamo ima, ima, čekaj, sad se zajebo, nisam znao da će da mi iskaču, da će mi iskoči još jedan, ne vesem, to je to. Ubio sam dva Mancubusa, ovo prošlo još tamo, pa da. Možda je bilo još nekako tu dole, ko zna, mada videla bi se ona linija kao. Ali uglavnom da, uzim sam opet power up pri kraju fajta. Ne vesem, ovo puta haste, nije strašno, ali da. Evo je municija za motornu testaru i ovo ću iskoristim na, ne znam ko bi mi ovo, možda na Baron of Hell. Lano se i jebote pomenim ga lik se spona, ne mogu da varam. Znači kao ajde na Baron of Hell kad se bude spona ko zna kad i evo lik se zapravo sporučio i sad ga pomenim, nisam čak ni ima stigu do kraja da mu izgovaram. Ovo stvarno nisam očekivao da će se desiti, znači ovo je jedan od momenta kada mislim da igrice mogu da mi čitaju misli. Inače, evo ga, još jedan Baron of Hell, da se znao lepo BFG za njega da sam čuo, za njih, pošto su bila dvojica, mogu sam lepo to, ali otput sad ja znam ko će sve da mi se spona. Inače, uvijek sam relativno brzo ubio, nisam očekivajući toliko brzo, tako da možda sam jednostavno postao pro. Da, isto iz ovog Mancubusa važno, baš sam ga brzo ubio. Ok, evo vidite, dropovo je, ovdje je armor koliko hoćeš, meni ne treba, tako da da. Može se reći da sam postao pro gamer. Opa, čekaj, ajde da iskoristim ove barele. Čekaj, ajde nemoj protiv sebe. To već, to mi ne ide u prilog. Čekaj, ajde ga... E da, inače barele ne mogu više damage da mi djeluju. Ali ovi demoni mogu. Čekaj, onaj debeli stigo, a? Sad je sjeban ovdje. Koja kombinacija i ovi Spectre demoni i ovi... I onaj Mancubus tamo, znači baš onako kombinacija ubilo se. Čekaj, šta je bravo? Su vi, čekaj, ja nikog nisam do sada ubio, Cyberman Kavos. Mislim, ubio sam njega, ali ove breve su još živi, ja ne znam šta je, ovaj je mrtav još živi, ja ne kapiram. Šta je ovo? Čekaj, ajde uzeti, a ne mogu, jao vidi, ne može se lako je bazuka na njega, zato što ne provina. Kako gluposti, čekaj, ali mrtav ili nije? Imate, ostavljeni vidljivi, neki ostavljeni vidljivi kad umro, neki postanu vidljivi, znači, ne kapiram koja fora. Ok, evo ga Icon of Sin, znači, mislim glava od Icon of Sin, da, ili šta god da je, ali da, evo sad ću da iskoristim jedan penetration, sad bi mogao da iskoristim bazukicu, evo tako, pa onda super shotgun, čekaj bre, čekaj, sam ja njega ušte povredio sam i penetration, ne znam, ovo je bio prilično jak, kako demon. Dobro, ajde sad da uzem onaj tamo armor i municiju, da. Opa, čekaj, imamo, ajde da iskoristimo, a ne, neću ja ništa da iskoristim. Sad ću da, mislim neću mu tomu testaru, ali ovo hoću. Inače, mogo bi zapravo da uzem ovo drugo, nekako mi se više sviđa ovaj siege, ne znam. Bolje mi da, jače mi da. Čekaj, ne, to sam da i granatu bacim, nije na G, nego je na CTRL. Čekaj, šta bi još mogao da iskoristim? Mogao bi super shotgun i na njega. E, ajde sad. To. Pa ću sad minigun. Čekaj da im da li mogu da ga... E, to. Ajde. Inače treba bi minigun malo više da koristim. Čekaj da imamo šta ovo. Opa! Evo ga. Baron of Hell. Jebem ti, ne znam da sam ga pogodio, mislim da nisam. Eno tamo na zidu se vidio onaj trag. Jo, još jedan jebog. Hausine. Jel imam... A ne, municiju za BFG, jebi da, trebalo je da se čuvam za njih. Ovo bi bilo idealno, da mada ubijem dva Baron of Hell. A dobro, može baš uvijek da se iskoristi na najbolji mogući način, ali ono... Poprilično dobro sam ga ja iskoristio protiv ona dva Cyberdemona, Cyberman Kavosa, zapravo, da. I evo ga, armor i sve i svašta. Da, Hellto ima koliko hoćeš, samo što s Helltom nema možda problema. Da. Sad ću da ovdje uradim ne znam nešto, da dižem ovaj magični simbol. Ok, teleportovat ćemo se izgleda negdje sada, a možda i nećemo, nema pojma. Sada je ovo... Aha, ipak se ja sam teleportao, dobro. Opa, ovdje će bude jedan boss fight, ovo nisam učekio. Znači, sad će bude boss fight sa tim likom koji ima štit. Znači sada... Zato sam dobio sve i svašta, pa da, to je tako obično u igricama bude. Dobiš sve i svašta pre boss fighta koji obično bude poprilično teži. Mada ne mora uvijek da bude slušan. Znam da sam mi protiv ovog lika imao kao neke male onako problema, ovo ono. Da, zato što ima štit, da. Taj štit, čekaj. Nisam uspio da ga... Ne znam što da radim. Sa čime? Čekaj. Ajde da ga... Aha! On štit stvori, znači, a on ga stvori malte ne uvek, znači u prevodu, ja ne znam kada ga ne stvori. Znači evo sad ga ne mogu ništa uvjeti. Znači, pa da. Čekaj, on kad napad, aha, dobro, kapirao sam. Znači kad napada onda ne možete štiti. Čekaj, aj sad, to je to. Dobro, kapirao sam. Zaboravio sam kako bi išao boss fight s tim, znam da je imao još neke štitove, nije imao samo ovaj, ja mislim. A možda se meni to čini. Mada znam da je imao više faza, ako se dobro sjećam. Ja sad ne znam što sam bacio u granatu. Ali da, uglavnom, ajde da iskoristim, sad. To je to. Čekaj, šta mu je se povredio? Aha, dobro, znači bio je kao neko mini stagger state ili šta već. Čekaj. Ajde, sad. Aj, sjebe sam, trebalo je kad napada da skoči nazad i onda, a vidiš sjebeno, napada on i napadam ja u isto vreme. Glupo je. Jer dok se ovo lokuje, pa ne znam ja. Čekaj, aj sad. To je to. Aj sad opet. To je to, ovo je bio heavy damage. Ovo je baš bilo. Čekaj, ajde. Inače da, ovaj nije, čekaj. Jebi ga, ne, otišao u kurac, čekaj, a ne, uspio sam izgleda da ga pogodim. I ja, uspio je on mene i to pogodio me baš onako žestoko, čekaj. Uje, moram da izbjegam ovu vatru sad. Ajde. Čekaj, aha, sad mogu da ga, ne, a sad imaš ti. Čekaj, ajde da sačekam, pa da ga bazukom roka. To, ajde. Mogu, sad ne mogu, čekaj. Opa. Skočio je nazad. Šta je sad ovo bacio? Jo, čekaj, ideš, kakav bravo napad, evo te. Ovogu su uopšte ne setim inače. Ne, uspio sam, čekaj prije sam, lano sam pucao i njega, ali sam pucao i ove njegove projektile što bacio i uspio sam ih uništim, oni sam znao da mogu da vratim. Čekaj, avatar ću sad, da, sad mogu da ga, sad ne mogu, jebi. Ništa, prikrajamo health, mada, ja ne znam, jel on stvarno sad prikrajano, baš prikraju ili je faza prikraju? Pa dobro, faza da, ovo su neke nove faze čim ovo bacio ovo ružu, jebem ti, čekaj bre, polako malo. Ajde, skini taj štite da te ubijem više, ajde. Ode mi bre savarno, ne znam kad stigu da mi ode. To je to, ruka mu je sad ustavio, ali nisam ga ubio, ja mislim. Čekaj, ili jes. Ne znam da li je ovo kao sa Cyberdemonom, sad ću da vidimo. Da li jeste ili nije? Aha, jeste. Hell Guard. Jao, da, dva lika ima, da. Ovo je bio jedan, sad ih ima, da, ovdje ima više faza, ali to sad kao... Pa ajde da kažemo da je jedan boss fight, sa više bossama, da. Sad ima dva lika, koji su kao valjda slabiji, ne znam ja. Mislim da nemaš titulu, jer da imaju onda bi bilo prepično, mislim ono... Koja bi bila fora, nikakva fora. I da, imam pre BFG. I da, dobro što ga nisam... Sad, loše je što nije nikoga pogodilo, jeste i krznuo. Mislim ono solidno, ali bilo je fora da neko pogodilo. I dobro što BFG nisam koristio protiv ruglika, jer bilo desilo bi se da pogodim štiti i onda bi mogu da pušim kurac. I jao, sad ću baš da ga ispušim ako ovo budem umro. Čekaj, ajde uzem ovaj health. Znači, makar nešto budem. Inače, mogu bi minimum kosti, da. Evo je, mali damage daje, nije to to. Čekaj bazuku, dobro što ova municija stoji i što health stoji, jer... sad bilo bi lepo da stoji ovaj armor, jer ovo je baš zajedno. Jao, čekaj. Aj granatu da mi baci. Čekaj, ne! To me sjebilo, ja mislim kad me... Da! Ajde. Ubi ga. A čekaj, ovaj ceo health, kome to pripada obojici ili... Pa da, očigledno onda obojici pripada. Znači, nikog nisam do sad ubio, ja valjda kad health pane na nulu, onda sam ubio obojicu, ja mislim, pa da, ne mogu da se, moram protiv, znači do kraja se borim protiv obojice, jednog. Nadam sam se da će makar da bude malo kao lakše, znaš, ali ne, mora da se borim sa obojicom do kraja. Čekaj, sad imam municija, nema health, ajde bre, umri više, ne, čekaj, ajde pri kraju, to mi mnogo ne žele kad... U nekom boss fightu sam i ja pri kraju, a i boss je pri kraju. Jao, čekaj, ne, ovo ne smem da umrem, zabranjeno mi je da umrem. Čekaj, ajde, f, ajde. To je to. I sad je ostao još onaj, molim te daj mi neki help, molim te, nešto mi daj. Zašto, baš sad ništa nisam dobio. Čekaj, evo, dobio sam nešto, dobro. A sad će onda dobije smrt, tako. Znači, ovo je bio kraj. Ovi Hell Guardovi su gotovi, znači čuvari pakla su mrtvi. I eto, srce mi je sada, više nije na mestu. Da, a ja jesam na mestu, eto. Znači, bio je opak boss fight, bilo je dosta težan od onog prethodnog boss fighta sa Cyberdemonom. I da, evo ga, ključ, sećam se tog ključa, da. Tu se dobija posebno glasno, tako se sećam. Evo ga, evo ih hologrami ovih vojnika. Kao neki krstaši, šta već. Samo onako malo futuristički izgledaju. Da, evo ga, tether activation. Sad da li beše, ne znam šta je tether, da li je tether beše tek ključeno šta, ali da, uglavnom, ovaj chapter se završi isto kao i boss fight, tako da to je bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro, ćao!